Na panel raspravi koja se održala u sklopu sajma gospodarstva u Zaprešiću pričalo se o važnosti održivosti u poslovanju, rastućoj svijesti potrošača i integraciji održivih ekoloških praksi. Kao jedan od uspješnih primjera govorila je Josipa Dutković iz tvrtke koja je 2022. započela proizvodnju i uzgoj algi. Mala smo firma, većinom nemamo nekakvih velikih troškova u smislu niti nekakve proizvodnje. Mi smo zeleni i u zelenoj tranziciji smo, općenito smo otvoreni, znači očuvanju prirode i uzgojem alge potičemo i samu svijest ljudi oko nas da nam ova priroda je bitna za očuvanje, ne samo nama, nego i generacijama poslije nas. I taj naš prvi projekt koji je započeo, imamo 12 bazena, 140 tisuća litara alge koja nam je stalno u opticaju, redovite berbe svakih 7 do 10 dana. I na taj način smo počeli uzimati sirovinu iz same alge i napravili prvi biostimulator u Hrvatskoj na bazi alge, koji će biti veće prepoznat u Europi. Pa evo, to nam je malo borbeno je u smislu institucija općenito, jer sve te dozvole i sve sami potpisi se dosta dugo čekaju. Nama je sirovina najmanji problem. Mi stalno imamo mogućnost proizvodnje, ali samog plasiranja finalnog proizvoda je dosta dugotrajni proces. Izrazito je teško nešto u Hrvatskoj započet prvi i biti pionir. Evo, mi smo imali taj problem di je akvakultura bila nepoznanica kad smo mi krenuli u to i nekoliko mjeseci, čak blizu godine danas smo čekali uopće di bi nastavili. Nije se znalo da li smo poljoprivrednici, ribari, svašta nešto. I akvakultura je tad bila nešto novo. Kad smo mi postavili to pitanje, čak smo od strane ministarstva dobili povratno upit nakon 10 mjeseci forsiranja nekakvih papirologije. Dobili smo upit, čak pismeno su nam napisali, zar se baš s tim morate baviti. Evo, tad smo već imali gotove i bazene i 150 tisuća litara uzgojene alge i onda te neko pita, se baš s tim moraš početi baviti? Da. Idemo probati razbiti led, ušli smo i kasnije, par mjeseci nakon toga smo napravili franšizni model. Znači, imamo nekoliko interesenata na području naše regije koji su zainteresirani za gradnju svojih farmi koje mi možemo voditi. Naravno, sirovina je uvijek je velika potreba za tom sirovinom same alge, jer i farmaceutska industrija, čak i građevinska industrija, poljoprivredna, znači vani je, njima svima je zanimljivo, znači uzgoj alge, jer sjeverne zemlje, znači govorimo od Njemačka je već više nalila da li može uzgajati algu. Prvenstveno nitko nema dobru klimu kao u Hrvatskoj, znači mi, Italija, Srbija, Bosna, mi smo idealne države u kojima imamo kvalitetnu vodu, kvalitetan zrak, možemo je uzgajati, tako da evo, možemo i plasirati to sve van. Iz perspektive uspješnog poduzetnika veće tvrtke koja posluje već više od 20 godina, govorio je Zoran Šimonić, koji je istaknuo da je njima zelena priča bila temelj pristupa poslu od samog početka. Na koji način radimo da bi što manje utjecali na okoliš? Znači, od samoga izbora sirovina, od načina na koji proizvodimo, od biranja procesa, znači tehnološkog procesa da on što manje traje, od konstantne edukacije ljudi u smislu dizanja svijesti, ko smo, što smo, kako radimo i da svaki komadić tjestenine koji padne na pod je u stvari nešto što utječe na okoliš. Od načina na koji hladimo, znači mi radimo svježu tjesteninu, imamo jako puno hlađenja, hladimo sirovine, hladimo u procesu, hladimo na skladištu, znači mi smo odabrali sustav hlađenja bez freonskih plinova. Zašto? Zato što svi znamo da oni oštećuju ozonski omotač. Izbor takve tehnologije je izbor nečega što je u prvom koraku skuplje, ali pitanje je da li je jeftinije ono što manje košta. Ovo što radimo i kad ulažete, kad se bavite proizvodnjom, kad se generalno bavite biznisom, uvijek se mora dugoročno razmišljati i razmišljati o tome kakvi su utjecaji na društvo i na okoliš.
Znači, smatramo da svaki od nas, svaki poduzetnik, svaki gospodarstvenik, svaki građanin na prvome mjestu mora imati svoj utjecaj na društvo i na okoliš. Na održivost u poslovanju s aspekta davatelja javne usluge osvrnuo se direktor poduzeća za komunalnu djelatnost Zaprešić d.o.o. Domagoj Mikuš. Naravno da je održivost i razvoj u smjeru zelenom za neke tvrtke možda potreba ili marketinška potreba u svrhu plasiranja proizvoda. Komunalno poduzeće nije jedno od tih tvrtki, međutim to ne umanjuje našu, ja bih rekao, moralnu obvezu da i sve komunalne tvrtke idu u tom smjeru, dakle održivog razvitka. Dakle, tu bi se dalo dosta pričati u sferi gospodarenja otpadom, evo, pa ću samo spomenuti da prije 15 godina gospodarenje otpadom je bilo jako jednostavno. Dakle, sve se stavljalo ili trpalo u jednu kantu za smeće, došao je kamion i odveza to i skipao na jedno mjesto. Dakle, danas mi imamo jedan vrlo kompleksan sustav u toj sferi. Dakle, danas komunalno poduzeće, kad govorimo o prikupljanju otpada iz domaćinstva, jer su pravne osobe, imaju obavezu zbrinjavanja svog proizvodnog otpada, prikuplja 42 frakcije otpada. Često se u javnosti spominje da ako ćemo više razdvajati, da će nam biti jeftinije odvoz otpada. Evo, ja se ne mogu složiti sa time jer ekologija košta. Zaštita okoliša košta, međutim ona je, kako sam rekao na početku, naša moralna obveza i ona je neminovna. Dakle, od tih 42 vrste otpada koje mi prikupljamo svakodnevno, što na kućnom pragu, što putem naših reciklažnih dvorišta, dakle, na prste jedne ruke mogu nabrojati frakcije koje djelomično pokrivaju troškove sakupljanja. Dakle, sve ostalo je trošak. E sad, postavlja se pitanje zašto mi to sve skupa radimo, ako to košta više. Dakle, pitanje je što je skuplje. Da li je to danas skuplje ili je skuplje za budućnost? Upravo kad gledamo u smjeru ovog razvitka, moramo misliti na budućnost, moramo misliti na naša buduća pokoljenja i koristiti sve resurse, dakle ne razbacivati se sa resursima, nego ih koristiti i iskoristiti maksimalno do kraja. Za pravne osobe koje se žele pobliže upoznati s temom gospodarenja otpadom, Zaprešićko komunalno poduzeće će 27. studenog organizirati Dane otvorenih vrata, koje će se održati u sklopu kampanje Ne budi loš, koristi koš. Dodajmo da je ovu panel raspravu moderirala upravo voditeljica kampanje Željka Golob. Obrtnike, male tvrtke, veće tvrtke, ukoliko su zainteresirani za održivost u svom poslovanju.